Dobrodošli natrag. Lako će Plenković i za Milanovića, i za oporbu, i za kampanju, i za izbore. Ništa od navedenog njemu ne pravi problem kao jedan mali uređaj koji u sebi skriva tajne zbog kojih pola HDZ-a ne spava mirno i zbog kojeg čak i zakone mijenjaju ne bi li cenzurirali medije kad već ne mogu cenzurirati sebe. Riječ je naravno o mobitelu Josipe Rimac koji je nakon objave faktografa u probleme uvalio ministra Olega Butkovića. Srećo, zaziva porukom Rimac Butkovića u svibnju 2019. godine, prije nego mu pošalje podatke sina svoje prijateljice kojeg bi trebalo pogurati na natječaju za posao u IGH. Primljeno, idem u akciju, odgovara ministar. Odmah nakon toga Rimac šalje umirujuću poruku svojoj prijateljici rečenicom ministar se aktivirao. Nakon 4 mjeseca i još nekoliko upita naslovljenih s radosti, Butković je u poruci Josipi Rimac napisao "Riješio sam ga". Evo kako je to danas komentirao premijer koji, pogađate, o svemu ništa ne zna. Ja nisam stigao vidjeti te članke ili gdje je to objavljeno, ne znam. Evo sad mi je rekao Marko za to, siguran sam da će se potpredsjednik vlade očitovati, ali to je ta klasična priča kao što je bilo i prije izbora glavnog državnog odvjetnika. Uvijek izlaze te informacije iz spisa, protuzakonito, neovlašteno, tendenciozno, selektivno, kako bi se činila nekome neka politička šteta. Ne znamo kome je točno riječ i o kojoj kompaniji je riječ, ali siguran sam da će se potpredsjednik... Ne znam o čemu se predmetno radi u vezi te korespondencije, a ovo ne pratim, pa će potpredsjednik vlade dati izjavu o tome ili se očitovati. A dok čekamo da se Butković oglasi, u Narodnim novinama počelo je tiskanje glasačkih listića za parlamentarne izbore. Za sve izborne jedinice, osim 12. bit će većeg formata, 4 puta A4, a cijena tiskanja jednog listića je 15 centi. Bit će ih tiskano 3 milijuna 550 tisuća. Onih za 12. jedinicu A4 formata bit će tiskano 430 tisuća. Cijena jednog takvog je 5 centi. U Narodnim novinama tiskaju se i ostali izborni materijali. Oko 10.000 oglasa koji idu na sva biračka mjesta, zapisnici za biračka mjesta, a pripremljene su i glasačke kutije za izbore, njih više od 20.000. Na materijale će biti potrošeno 748.000 eura, a Slaven Hojski iz Državnog izbornog povjerenstva naglasio je da se listići nalaze pod visokom razinom zaštite i fizičke i putem videonadzora, a svaki listić prati se i kroz sustav aplikacije serijskih brojeva. Distribucija kreće već sutra. Sutra već kreću prvi glasački listić i izborni materijal prema Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Kako bi sve krenulo u ove najudaljenije destinacije, Sjeverna i Južna Amerika, Australija. Drugi tjedan krećemo prema europskim destinacijama i prema najudaljenijim izbornim jedinicama u Hrvatskoj. To su 10., 4. i 5. Tijekom tjedna ide i grad Zagreb koji je najveći i onda se približavamo zagrebačkim županijama, Krapinsko-Zagorska i tako dalje, odnosno 3. izborna jedinica, tako da bi sve trebalo biti na svojim mjestima do idućeg vikenda, odnosno nedjelje 14. travnja, a na biračkim mjestima naravno u večernjim satima 16. travnja s obzirom da su izbori 17. i da ćemo 16. travnja u dogovoru sa ravnateljima škola i vrtića dogovoriti oko uređenja biračkih mjesta u večernjim satima. Ono što uvijek pitate, što je zanimljiv podatak, a uvijek se vraćamo na njega iz izbore u izbore, to je znači oko 100 tona papira ili slikovito rečeno 5 šlepera papira će biti upotrijebljeno za sav ovaj izborni materijal, listići, zapisnici, oglasi. Iako to eksplicitno nisu rekli, jasno je da se jučerašnje upozorenje i poziv Hrvatske biskupske konferencije vjernicima da ne daju povjerenje onima koji krše Ustav odnosilo na Zorana Milanovića. Iz HDZ-a danas podrška takvom stavu. Kažu da je to logično jer sve drugo značilo bi da se pruža podrška kršenju Ustava. Nisu na strani HDZ-a, ali su očito protiv Milanovića. Tako je izjave HBK shvatio Gordan Jandroković. Za njega to znači da se crkva onda svrstala na pravu stranu. Kada vi postavite pitanje da li se netko svrstava na stranu onoga ko krši Ustav ili na stranu onoga ko je za Ustav, tada postoji ozbiljan problem društveni, jer oni koji podržavaju onoga ko krši Ustav, znači da se slažu s time da rušimo
ustavno-pravni poredak. Ali to ne znači da su izabrali jednu stranu, dodaju drugi HDZ-ovi ministri. Je li crkva stala uz HDZ? Ne, crkva je stala uz vrijednosti, kako sam ja to iščitala, u koje oni zastupaju. Dakle, nikad crkva nije do sad u svim izbornim ciklusima niti bilo koja druga vjerska zajednica zagovarala bilo kakvu političku opciju. Smatram da crkveni veledostojnici su toliko mudri i pametni da ne bi išli kontra zdrave logike. Crkva ima veliku ulogu u povijesti hrvatskog naroda, kaže premijer, pa ima pravo iznijeti svoj stav o važnim pitanjima. Ono što je Komisija Justicija pak kazala je da se protivi kršenju ustavnih i zakonskih pravila i načela. Pa ja sam vidio da su se nakon ovoga priopćenja Komisije Justicija pak uzvrpoljili protivnici Vatikanskih ugovora, oni koji pristaju biti jataci kršitelja Ustava, za kojeg bi zajedno sa SDP-om htjeli da im mimo Ustava i mimo zakona oformi nekakvu koaliciju spasa. A prozvani Milanović po pitanju crkve ipak oprezno. On je to iščitao na svoj način. Dajte mi sljedeći put vidite koje je to komisije u staciji justicije. Da to nije Ursula von der Leyen. Kažete komisija, odmah se hvatam za kundak. Ali biskupska konferencija mi je okej, okay, mislim, to su naši ljudi. Ali ovi gore su, Bože sačuvaj, ne? Tako da, jer ne mogu ja vjerovat, mislim, jer su napali korupciju. To ne može biti protiv mene. Korupcija je jednako HDZ. Oporba i dalje inzistira da je crkva time napravila korak previše. To ne bi smjelo biti prihvatljivo u sekularnoj državi. To se ne bi smjelo dešavati. Nažalost, to je dio sada već hrvatskog političkog folklora i tradicije. Ali kao što znamo, nije uspjelo ni u prošlosti, pa vjerujem da neće ni sada. Hoće li odlučivati na temelju biskupskih uputa, odlučit će sami vjernici. Biskupska konferencija pozvala ih je da na izbore svakako izađu. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Nije tema završena tema. Tako vladajući pokušavaju natjerati javnost i političke oponente da zaborave slučaj Ivana Turudića, bar do izbora. No ne polazi im za rukom. Temu je ponovno aktualizirao njihov donedavni koalicijski partner, predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac. Glasnogovornik vlade i kandidat na izborima sinoć je u programu N1 pokušao potpuno potopiti aferu Turudić. Zato što je ta tema iscrpljena, primijetio sam da je malo tko, mislim čak i nitko, nije problematizirao njegovu struku, njegovu kompetentnost. Ako je netko i pomislio da je tema iscrpljena, demantirao ga je jutros Milorad Pupovac. Izjavili ste u jednom od svojih istupa da ste glasali za ljude koji su vas slagali i gledali u oči. Moj smisao je bio da je problem dublji od izbora jednoga državnog odvjetnika. Nije realno očekivati da tako ranjive političke grupacije kao što su manjine, da oni ponesu sav teret moralnih, društvenih vrijednosti koje Hrvatskoj ovoga trenutka trebaju. Vlada u kojoj bi nakon izbora bila platforma Možemo odmah bi smijenila Turudića, tako su najavili. Zato zagrebački gradonačelnik za Pupovčevo obrazloženje nema razumijevanja. Vi znate da smo mi vrlo, ajmo reći, vlast koja je osjetljiva prema svim nacionalnim manjinama i svim drugim manjinama u gradu. Ja sam jedini, koliko znam, dužnosnik, Hrvat, koji je komemorirao ubojstvo obitelji Zeca. Međutim, ja smatram da svaki saborski zastupnik mora odgovarati javnosti i građanima za ono što odlučuje. I u tom smislu smatram da je ta odluka da se podrži Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika najgora odluka u zadnjem sazivu Hrvatskog sabora. Najgora. Pupovac je ponudio još jedan argument kako bi opravdao svoju podršku Ivanu Turudiću. Zar se nezadovoljstvo izborom jednoga suca treba razoriti sve? I Ustav? I politički sustav? Je li to adekvatan, razmjeran odgovor? Ako je sustav pao na jednom čovjeku, onda se mora promijeniti ili tog čovjeka ili sustav. A bojim se da je u ovom trenutku Hrvatskoj potrebno mijenjati jako puno ljudi i sustav. Jer nijedno ni drugo ne funkcionira. A Turudić je možda najbolji primjer toga. Turudićev izbor vrhunac je licemjerja prema mišljenju još jednog čelnika koalicije Rijeke pravde. Imate sve zastupnike koji u javnosti i u privatnom životu se zaklinju na istinoljubivost, pravdu, poštenje itd. koji su glasali za Turudića.
S obzirom na poruke oporbenih lidera, Ivan Turudić vjerojatno je jedina osoba u Hrvatskoj koja će sa strepnjom pratiti izborne rezultate, a da nije kandidat na izborima. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Prvi put u 20 godina parlamentarni izbori bit će usred radnog tjedna. Bez obzira što politički tko misli o tome, poslodavci i sindikati nakon objave predsjednika Republike imaju hrpu pitanja. Primjerice, mogu li raditi trgovine? Po kojem zakonu će platiti radnike i slično? Ministarstvo je poslalo tumačenje, sindikati tvrde da nije dovoljno jasno. Ako ih plate više i omoguće radnicima glasanje, trgovine na izbornu neradnu srijedu mogu raditi. Trgovci, ali i svi drugi poslodavci sami odlučuju hoće li ili ne. Ministarstvo je doduše sa zakašnjenjem objavilo ili sa kašnjenjem objavilo tumačenje. Prostori će normalno, trgovine će normalno raditi u normalno radnom vremenu radnog dana. Organizacija rada je takva da su ljudi rade u smjenama, pa će stići iskoristiti svoje biračko pravo. No neke građevinske tvrtke kažu nemaju taj luksuz jer im radnici rade desecima kilometara udaljeni od mjesta u kojima žive, pa je tako nešto nemoguće organizirati, pa neće ni raditi. Imamo oko 800 zaposlenih i to je za taj dan trošak otprilike između 90 i 100 tisuća eura. Neplanirani, koji naravno da nije dobro došao. Takvima država poručuje da se radnici mogu registrirati za glasanje van mjesta u kojem žive, a odavno je jasno da škole neće biti otvorene za nastavu, državna uprava također neće raditi. No hoće javne službe koje uvijek rade kako državne, tako i gradske. Na primjeru grada Zagreba, recimo Z, koji je važan javni servis, tretirat ćemo dakle, taj dan kao nedjelju, u smislu kako ćemo platiti radnike Z-a, ali potrudit ćemo se nešto malo progustiti vozni red, tako da ipak ponudimo što bolju uslugu građanima, ali u smislu dakle radnih prava i kao poslodavac tretiramo taj dan kao nedjelju. Izborna srijeda je neradni dan, no nije praznik niti nedjelja, pa se pojavio cijeli niz pitanja koja su poslodavci i sindikati postavili državi. Osim onog ko može raditi ili mora raditi, tu je i ono drugo, kako će se taj rad plaćati. Temeljni i opći propis o radu, Zakon o radu, jasno kaže da na taj dan, dakle svi koji će raditi imaju pravo na uvećanu plaću. Koji je taj postotak? Naravno da se određuje drugim, dakle, aktima, ponavljam još jedanput, dakle, ili ugovorom o radu ili nekim od oblika kolektivnih ugovora. Hoće li radnici moći odbiti raditi ako im se ne omogući glasanje, dodatno je pitanje na koje sindikati traže službene odgovore od ministra, koji je pak poslodavce pozvao da svima omoguće ostvarivanje izbornog prava. Vanja Kranic, N1, Zagreb. I dok se velika većina političkih opcija u sklopu kampanje bavi sigurnošću, stanovanjem, obrazovanjem, demografijom, ima i onih koji bodove skupljaju na malim stvarima koje za ljude u malim sredinama mogu biti jako velike. Pa je tako u Ličkom Osijeku svečano u rad pušten bankomat. Ovo je Ernest Petri, ličko-senski župan prvi na HDZ-ovoj listi u 7. izbornoj jedinici, a nekoć je član drugih političkih opcija. Svečanost otvaranja bankomata upriličio je podizanjem 10 eura u Ličkom Osijeku. 10 eura. Lički Osijek, mjesto svega 8 km od Gospića sa oko 2000 stanovnika i sada prvim bankomatom. Ovaj bankomat koji je ugrađen ovdje zahvaljujući jednoj poslovnoj banki je poboljšao kvalitetu života stanovnika Ličkog Osijeka. Nažalost, do sada je postala situacija da su ljudi morali putovati 8 km kako bi došli do gotovinskih sredstava. Ulicu niže uređuje se i novo stara pošta koja bi trebala svoja vrata otvoriti idući tjedan. Prije 14-15 godina je to zatvoreno. Mještani koji su se zatekli na svečanosti zadovoljni. To je bitno da ne idemo 9 km. Po papiriće kad vam poštar ostavi svaki peti dan. I eto ga, taj bankomat je dobro došao jer morate u Gospić ići. Imamo župana kako skoro nismo imali i nek samo nastavi dalje, tako je, to je to. Svaka čast, super. Naprotiv, ovo je jedna važna, jako bitna stvar. I evo sad, poštanski ured se isto treba otvarati, jel tako? Vidim da se radi dole nešto, tako da se događaju zaista krasne stvari. Malo kasnije, ali nikad nije kasno. Pale su i prve kritike građana na bankomat. Pa trebalo bi ranije, samo isto, to nije, to je poštanski bankomat od poštanske banke, a nam bi trebao od privredne banke, jer većina ima naš
tekući račun od Privredne banke. Bi je tu kiosk, nemamo ni njega. Za svaku sitnicu moramo ići u grad. A da vam rečem iskreno, fali dosta toga. Svi mi radi su otišli on. Za boljim životom. Jer ovdje života nema. Što vam imam reći. Samo gostione, mladi idu u gostione. Lički Osijek, kao i ova derutna zatvorena tvornica, dio su projekta 50. godina koji je zamišljen kao lokalitet na koje će mještani doseljavati i baviti se proizvodnjom. Kroz godine sam kompleks je propao. Tvornica zaboravljena, ali se zato obnavljaju stambene zgrade i to uz pomoć Fonda za otpornost i oporavak. 32 zgrade, od tih 32 zgrade vidjet ćete kasnije 13 zgrada već obnovljeno energetski kako bi se poboljšala kvaliteta života. No stanove treba i prodati. Neki u mjestu stoje i 800 eura po kvadratu. Ipak prolazeći kroz mjesto, osim starosjedioca, dole imate, dole kod trgovina, moglo se naletiti i na pokoje mladolice. Ne živimo duvijek, nego već 3 godine, 3,5 godine i super, evo za djecu je odlično, sve u tu krugu, odlično. Ima li nešto što vam možda nedostaje? Pa za sad nema, može samo malo više djece i naseljenosti. Samo komentar na novi bankomat, jeste sretni? Pa jesmo, jesmo. Iako župan tvrdi da bankomat nije dio kampanje, ne pamtimo kada je zadnji put neki dužnosnik svečano otvarao upravo bankomat. Ema Bašić, Lički Osijek. A ako ni nakon otvaranja bankomata još niste sigurni za koga glasati, imamo rješenje za vas. Na Fakultetu političkih znanosti predstavljena je aplikacija Izborni kompas uz koju građani u 5 minuta mogu saznati što o važnim pitanjima misle pojedine stranke, gdje u izbornim programima stranaka mogu više pročitati o tim stavovima i koje su stranke najbliže njihovim vlastitim stavovima o gospodarstvu, zdravstvu, vanjskoj politici i brojnim drugim temama. Goran Čular, član je istraživačkog tima koji je radio na aplikaciji, u današnjem je Newsroomu pojasnio na koji način funkcionira aplikacija. Aplikacija se može pronaći tako da se ubaci u Google pretraživač Izborni kompas Hrvatska. Imate, neki mediji su počeli objavljivati linkove na tu aplikaciju i neke organizacije civilnog društva i mislim da će se to širiti. Dobro, u najavi današnjeg zapravo predstavljanja aplikacije rekli ste da je potrebno tek nekih 5 minuta da ispunite i odgovorite na ta pitanja koja bi vam onda eventualno mogla pomoći u tome da se prepoznate koja je neka vaša možda da, stranka. Da, aplikacija je vrlo, što se kaže, user friendly, dakle vrlo je jednostavna za korištenje. Ponuđena je svim biračima i svim onim koji su zainteresirani, pa i onim koji nisu za izbore. Ona je dostupna, ona je besplatna, ona je anonimna. Dakle, ti podaci se pohranjuju, ali mi nemamo informaciju o tome tko ju je ispunio. I cijela ideja takve aplikacije je zapravo da pomogne korisniku. On to dobrovoljno radi ili ne radi, možete ispuniti dok čekate tramvaj ili u bilo kojoj drugoj situaciji. Aplikacija zapravo ima za krajnji cilj da kod birača osvijesti jednu dimenziju politike, ja bih je nazvao ovu jednu racionalnu ili racionalističku dimenziju politike, koja zapravo pomaže biraču da poveže svoje stavove sa vrlo konkretnim policy pitanjima, dakle pitanjima javnih politika, sa stavovima političkih stranaka. I aplikacija mu pokaže kojoj je stranci mjereno na taj način on najbliži. Dobro, dakle, doslovno programski, želi naglasiti taj programski aspekt natjecanja. Dobro, ima i onaj dodatak za one koji žele znati više. Dakle, vi kada ispunite tih, čini mi se da ima 30 tvrdnji, tako od je. Kojih se od korisnika traži da za svaku tvrdnju od tih 30, koji su izabrane kroz neku proceduru, kaže koliko se slaže, odnosno ne slaže s njima, a sama aplikacija unutar sebe ima već unešeno koliko se pojedina stranka temeljeno na njenom izbornom programu, javnim izjavama vođa, parlamentarnim raspravama, glasanju, dosadašnjem i tako dalje,
kako stranka zapravo, koji stav stranka ima na svakom od tih pitanja? No, hoću reći da za, kad ispunite taj, tih 30 pitanja, možete onda još dodatno vidjeti gdje pronaći dodatne odgovore u programima samih stranaka. To je isto moguće. Tako je, jedna od dobrih stvari, jer to kodiranje stranačkih pozicija nije bilo, kako da kažem, arbitrarno. Dakle, korisnik može vidjeti za svako pitanje i za svaku političku stranku na temelju čega se taj stav stranke je baš takav kakav je. Jeli? I tamo ima čak i ponuđene linkove da može otići ili na izborni program i rečenice koje na neki način dokazuju taj stav političke stranke. I tako ima za sva pitanja. Kakav je bio odaziv stranaka? I njih ste mogli pitati za možda dodatna pojašnjenja za oko nekih stavova, da to bude što preciznije, što točnije? Tako je. Mi smo u svakom slučaju ovo radili u suradnji s političkim strankama. Dakle, nakon prve faze gdje smo mi krenuli zapravo u početku od preko 60 tvrdnji s kojima smo htjeli na neki način pokriti ono što smo mi mislimo da je najrelevantnije, ali kažem, ponavljam, o vrlo konkretnim javnim politikama. Dakle, to nisu vrijednosti nekakve velike, to nisu identitetske nekakve priče, premda te javne politike naravno u sebi kriju i jedan dio ideološkog stava. Jel? Dobro, ima ono pitanje oko vjeronauka u školama. Ima i oko vjeronauka i o istospolnih parova i posvajanje djece, ali ima pitanje o porezima. Dakle, podijeljeno je u nekakvih 6, da tako kažemo, tematskih cjelina. I onda zapravo ispitanik rješava to. Uz to, birač ili koji želi to ispuniti, ponuđeno mu, iako nije obavezno, može dati osnovne informacije demografske, ali to je ovo spol, broj godina, županija iz koje dolazi, stupanj obrazovanja, i može isto tako, ako želi, reći za koja je vjerojatnost da on glasa za koju stranku. Ali bez obzira na to, čak i ako se to ne ispuni, svaki korisnik na kraju dobije svoju poziciju, gledano, mjereno tim programskim stvarima, u odnosu na sve ostale političke Dobro, i što, stranke. I što ako dobijemo više rješenja mogućih? Pazite, ako birač ispunjava više puta, velika je vjerojatnost da neće uvijek ispuniti na isti način. Evo, to je jedina mogućnost. Stranke su fiksirane u tom prostoru, to je jedan dvodimenzionalni prostor. Stranački programi su fiksirani na temelju tih vrednovanja i onoga što su nam stranke ponudile. To ste me pitali, pa vam nisam odgovorio. Suradnja je bila sa strankama, većina stranaka je zapravo dala svoj službeni stav o tome, tamo gdje imaju stavove. Na nekim tvrdnjama stranka posebno nema nekakav posebno ili ne smatra to važnim. To je isto tako prihvatljivo. Neke doduše stranke nisu odgovorile. Za neke stranke smo mi kao istraživački tim pokušali iščitali iz izbornih programa što one imaju. Na kraju mi smo krenuli sa 17 stranaka. Na kraju smo ipak završili sa tih 10 stranaka koje imaju koliko toliko cjelovite programe i koji su nam na neki način surađivale. Pa, htjela sam vas to pitati, ova aplikacija je već iskušana u nekim zemljama, više od 50 zemalja, pa me zanimalo i koliko su naši domaći političari upoznati za takve alate. Kažete, nisu vam svi odgovorili, nisu bili baš svi tako onda otvoreni za suradnju? Pazite, razni su razlozi, možda neke manje isključivo se radi o manjim političkim strankama. Mi smo u prvom, da tako kažem, naletu tih 17 stranaka se vodili vrlo jednostavnim brojčanim kriterijima. Dakle, ako je stranka imala više od jedan mandat u trenutnom sazivu parlamenta i ako je u zadnja 3 mjeseca barem jedan put dobila više od 1% u istraživanjima javnog mijenja, bila je preliminarno uključena. Neke stranke nemaju razvijene izborne programe, neke stranke možda nisu vidjele važnost za sebe i nisu razumjele. Inače, ovo se provodi u Europi preko 15 godina za parlamentarne izbore. Moram reći da se u Hrvatskoj to provodilo u 2 navrata za europske izbore. Isto su naši kolege s Fakulteta političkih znanosti sudjelovali u tome 2014. 2019. Ovo je prvi put da to radimo za parlamentarne izbore. Biće derne
gospene. Znači imamo pršute, rižemo ga na fete. Fete su nam debele, ima se, meže se. Kruva ispod peke, sira iz mišine. Ispod vrata rižime, moje vino najslađe. Prisluškuju žunje. A nemoj me ljudi. Biće dernek gospene. Parambaše kuvaj ženo, nek sve kući bude spremno. Dolaziš tam rođače, uvijek pred izbore. Ti si bio rođače, ti si bio rođače. Ti si bio rođače, sve ove godine. Ti si bio rođo moje. U Bliskoj Zagori. Ti si bio rođo moje. U Bliskoj Zagori. Ja sam bilo rođo moje. Rođo moje, rođo moje. Rođak nam se slatko smije. Vršili smo si pod stolom, si pod stolom, pod topolom. U Splitskoj Zagori prisluškuju žunje. Biće dernek gospene. U Splitskoj Zagori. A nemoj me ljuti. U Zagreb kada rođak pođe svojoj kući, jedva dođe s bandom čaka, neće vanka okruće na ovu zvonka. Biće dernek gospene. Prisluškuju žunje. Prisluškuju. Kada bi što god oni razumili. Ti si bio rođače, ti si bio rođače, ti si bio rođače, sve ove godine. Ti si bio rođo moje. U Splitskoj Zagori. Ti si bio rođo moje. Rođo moje, rođo moje. Kad je bilo rođo moje. Rođo moje, rođo moje. Video spot koji smo upravo pogledali nije službeni promidžbeni spot ni jednog kandidata, legitimnog ili onog drugog na izborima, a nije ni jedini spot glazbenika Tonija Estrade, koji svoju inspiraciju pronalazi u akterima s političke scene. Upravo je Toni Estrada, pravim imenom Ante Ljubičić, novinar Jamata, naš gost. Ante, dugo se znamo, bit ćemo na ti, odmah da to kažemo tako. Dobar ti večer i dobrodošao. Također. Tko je Toni Estrada, kako se on pojavio, odakle inspiracija? Toni Estrada je jedan netalentirani, neuspješni glazbenik, loš tekstopisac sa glupim tekstovima. Znači, računam na njegov uspjeh na hrvatskoj glazbenoj sceni ubrzo. Pojavio se, mislim, vidi se iz spota kako se pojavio i ti to isto znaš kao bilo ko je radio dugo u novinarstvu. Svako ko je preživio jednu presicu hrvatskog političara na nekakvoj funkciji, dobije ovakve ideje vjerojatno u nekom trenutku, čisto da kompilira to sve što oni govore unazad desecima godina. I nakon nekom trenutku to postane, ili ćeš se rasplakati i postati najveći cinik, ili ćeš se početi s tim da nekada zafrkavati. Da. Znači obrambeni mehanizam. Obrambeni mehanizam, ono krenulo je zapravo u koroni, zato što moj matični band Stillness, krenuli smo raditi novi album i onda je došla korona, nismo se mogli vidjeti, pola u Splitu, pola u Zagrebu. I onda ja sam se krenuo igrati sa tim programima i onda se nekako spojilo kako je cijeli dan kod nas bila ono CNN redakcija vijesti od jutra do mraka i onda ti u nekom trenutku postane to onako čuješ non stop u pozadini nekog da nešto priča i krenuo sam se zapravo igrati s tim njihovim izjavama. Prva koja mi je zapravo krenula je bila, ako se dobro sjećam, gospodin predsjednik Milanović na Oluji i nakon toga na Alci. To je bilo dan razlike, ja mislim da je bio, i njegovi govori tamo i govori nakon toga na Alki gdje on hvali Sinjane, zlatni buzdovan, ovo ono. I onda sam shvatio da možeš u nekom trenutku ga umiksati na bilo koju podlogu da pjeva, da je to toliko, točno da ne pjeva, da recitira te svoju uzvišene tekstove, mm-hmm, i da to postane u nekom trenutku jako smiješno i zabavno. Bar meni i bar ono, ne znam koliko građanstvu, ali nama novinarima ja mislim da je. Bude zabavno. Da. Čisto da se ogradimo, ovaj spot smo pustili zato što je posljednji, ali imaš ti svoj spot sa inspiracijom Andreja Plenkovića isto tako. Tako je, ima s Andrejom Plenkovićem. To je spot za, i pjesma je zapravo bila, je nastala već prije nekih više od godinu dana. Taman je isto bilo nešto svađa gospode Plenkovića i Milanovića. I tad, ja mislim, bio Grbin, nešto je bilo u Saboru, ne sjećam se, nešto su se, ono, bilo je masovno vrijeđanje. I onda tipičan dan u Hrvatskom tipičan saboru. Tipičan dan u Saboru. I onda sam navečer nešto sam, on je taman je išao u Brisel. I isto ti vjerojatno znaš kako ima onaj EBS, Euro by Satellite, gdje možeš gledati njihove dolaske i odlaske, sve je snimljeno. I onda me je fascinirala ta njegova promjena
taj osmijeh, čak i fizionomiju. Da, ono osmijeh kada on ulazi tamo i kad ga dočekuju svi, kako je odmah nabaci osmijeh i ono je palo napad kao bila možda nekakva dobra stvar za trap beat i gdje on zapravo najveći gangster i ono kako on zapravo puno bolje od svih nas, jer čovjek je pravi Europejac, a mi smo tu Balkanđija. Balkanci čisti. Da, da. Kako bi ti opisao ovaj glazbeni izričaj? Trash. Znači, najveći trash koji postoji. Ja stvarno ne mislim da je ovo išto od ovoga dobro, ali meni je jako zabavno. Ono, svaka budala ima svoje veselje. Možda postoji mogućnost nekakvog albuma Tonija Estrade u budućnosti? Ja sam, znači, nudio sam izdavaču Stillnessa Mudrom Brku, ali on u svoj providnosti me uporno ignorira i ignorira ova moja genijalna izdanja i ove spotove. Misli da je Stillness ipak bolja opcija za produciranje? Ja se nadam da to misli, iskreno. Ali ovo, s obzirom da eto, neka istraživanja pokazuju da u zadnjih 10 godina količina riječi u pjesmama i teme da su se, točnije da se glazba poprilično poglupila, tako da možda imam šanse neke, bar sa Tonijem Estradom, ako nisam zaradio grdne pare sa Stillnessom i svim drugim bendovima, možda Tonija Estrada bude taj koji će me možda se uguram nekome u neku kampanju. Je li Tonija Estrada zapravo dokaz da je politička komunikacija u Hrvatskoj dovedena do apsurda? Ja mislim da je hrvatska politička komunikacija u apsurdu od početka, samo ima nekakve oscilacije. Znači, zaboravili smo 90. Zaboravili smo Greatest Shits od Ferala, koje tada je to izlazilo u novinskoj formi. Samo jedina je razlika u tome što mi sad to gledamo live svaki dan. Nekoć si imao taj odmak ili si gledao dnevnik pa si imao nekakvu, ali mi sad imamo konstantnu poplavu live izjava svih tih političara i to onda bude onako predivno suludo, ali realno što se tiče apsurda, mislim, nema sad tu neke velike razlike u značenju i bitku od šiljastih glava, crnih, žutih, crvenih vragova, kibi dabi do danas jazavaca, plamenih, šta već, da. I šmrkavaca 50-godišnjih. Ali eto, bar se ne mlatimo na cesti još. Još toga, bilo je da. I pokušaja, barem prijetnji fizičkim sukobima u Saboru, čak i u ovom mandatu i u onom prošlom sazivu, da. Kada je bilo takvog kretanja. Ali to nije bilo kršenje ustava. Ne, to da. Nije bilo kršenje ustava, to je samo bilo onako pokušaj fizičkog napada, ali eto, sad da. Ćemo. Jesmo li po ovom svemu, često se volimo uspoređivati sa Srbijom i znamo da u Srbiji, poglavito zahvaljujući vrlo živopisnim nastupima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, je upravo on inspiracija za satiru, inspiracija za ovakav vid bavljenja svime time. Znamo, kolega Kesić radi već dugi niz godina emisiju u kojoj je glavna tema zapravo, ajmo tako reći, zafrkancija sa stanjem u Srbiji. Jesmo li u Hrvatskoj dosegli tu razinu ili nas Srbije u tome još vodi? Mislim da još uvijek vode, nažalost, i mislim da trebamo poraditi na tome da naši političari se trude i mislim da će jako brzo doseći tu razinu. I nadam se tome, jer bit će, ako ništa drugo, neće nam biti ništa puno ni bolje ni gore, ali će biti zabavnije. Ti ćeš imati da ćemo pisati pjesme. Tako je, osim ako ne bude ko u Srbiji da te dočeka neko, onda... A s obzirom da i mi u ovoj emisiji dosta volimo onako sarkastično malo pogledati na stvari, tada ćemo i mi imati više vjerojatno inspiracije i posla. I gledat ćete iza leđa kad budete išli doma. Pa dobro, to je sad već situacija u kojoj novinari, ozbiljni novinari od nas, imaju već takvih situacija, pa iskustva, dobro, su se oni navikli, možda ćemo se naviknuti i mi. I sad dolazimo do onog pitanja koje je zapravo ozbiljno pitanje, koje proizlazi iz ovakvih stvari, ovakve komunikacije u politici. Je li to ono što naši građani žele slušati, primjerice komunikacije između predsjednika i premijera u kojoj se vrijeđaju doslovno, sad već što nije niti u rukavicama, nego direktno vrijeđaju jedan drugog, je li to ono što naši građani žele čuti pa im oni to serviraju, ili je to jedino što nam takvi političari mogu servirati pa je to ono što nam daju? Ja mislim da hrvatski građani neće priznat da im je to drago čuti, ali da to stvarno žele slušati. I da to je stvarno dokaz, neću sad generalizirat, ali da postoji dobar dio građana koji to smatraju neopravdanim, nego su već počeli na to gledati stvarno kao na komediju. Znači, kao da se to njih ne tiče, kao da se da se cijela ova politika i da sve što ti ljudi pričaju se stvarno ne tiče njihovih života, a jako se tiče. Mislim, nije ovo prvi put. Imali smo Keruma u gradu Splitu koji je bio gradonačelnik, sve isto tako krenulo. U najgorem slučaju imamo Donalda Trumpa, Hotels and Like It Is, na svjetskoj razini, pa evo di smo do toga došli. Ali ako ćemo realno, evo ja sam u Saboru bio od 2006. do neke 2016. gotovo svaki dan. To se moglo iz saziva u saziv vidjeti, srozavanje. Nije ni tad bilo na nekoj visokoj razini, ali se bar raspravljalo i svađalo oko teme. Uh-huh. A
ono, mi smo gledali poderane krvave gaće u Saboru, gledali smo Sinčića, Pernara u Saboru, gledali smo, ne znam, čovjeka koji je prijetio nasiljem u Saboru, koji je zazivao autokratsku državu. To je sve što se događalo, mislim, ja da budemo kompletno iskreni, to se događalo od 2015. do danas. Znači, najviše tih stvari, pogotovo dolaskom nekih stranaka poput Mosta i HDZ-a s Karamarkom na vlast. I znači, dovođenjem svih tih ljudi koji su im služili za pobiranje glasova. Jesu li onda, ovdje sam ih stavio zapravo isto pitanje, ali možda nisu ista stvar. Jesu li pojave Richarda, koji je ušao u gradsko vijeće grada Zadra i sad se kandidira na parlamentarnim izborima, Ave Karabatić, Ivana Pernara, je li to nus produkt ovakve političke scene? Mislim da je to općenito produkt zaglupljivanja, iako ih stvarno ne bih stavljao na... Ne, nisu, zato sam i rekao. S jedne strane, Richard je čovjek koji performer. Je zapravo performer, to je njegov alter ego, inače je čovjek normalno u životu, Ava Karabatić je Ava Karabatić, mislim, stvarno ne znam što bi više rekao, onaj... A što je Ivan Pernar? Čovjek Ivan koji je Pernar, bio u Hrvatskom saboru, znači, došao tamo kao ozbiljna politička opcija nekakva, dakle, nudili su nekakav sadržaj ljudima, imali su nekakav program, onda je u Saboru izbacivan doslovno fizički nekoliko puta, a sada je postao maltene zabavljač ulični. Ja se njega sjećam kad se pojavio na hrvatskoj sceni političkoj, zapravo još prije dok su bili oni Facebook prosvjedi. Ja mislim da čovjek koji je stao metar od njega i gledao ga oči, tada je mogao shvatiti ko je Ivan Pernar. A mislim da nakon ove sramote u Zambiji što je radio, da se o njemu ne može reći zapravo ništa što je dovoljno pristojno čak i za termin nakon 9 sati na večer na televiziji. Štetočina, ukratko politička štetočina. Tko ti je u dosadašnjem dijelu kampanje bio najveća inspiracija? Predsjednik, nema tu. Znači, predsjednik je ko onaj... ko projektil kad ga pustiš iz aviona, pa onda on bi trebao ići u jednom smjeru i onda samo krene neka digresija i onda zapravo postane ti fascinantno njegova domišljatost struja svijesti. Misliš li da on to unaprijed smišlja? Ja mislim da ne. Ili neke stvari spremi, nego on je u rangu najboljeg stand-up komičara. Neke stvari spremi i onda ono, working the crowd. Ono, neki dan kad se počeo smijeti sam sebi kad je rekao šta je bilo, ko će izabrat novog predsjednika, pa šta, birat će se na izborima, ne, Ursula Lajn, i onda se tako slatko, Ursula von der Lajn, i onda se je tako slatko nasmijao svoj fori, da onako da jednostavno ne možeš se čak ni naljutiti na njega koliko to onako, on je baš bio zadovoljan sobom što je izbacio tu. A i vidimo da vrlo često i koji put ono do pola mu pobjegne i neka psovka što naravno, sugerira da je to stvarno misa u tom trenutku. Prije se suzdržavao, sad je već, na primjer, premijer Plenković, on je to ono, on je ko nekakav ono dobar auto, ko dramatizator, on da, to voli. On krene, već. Znači on, mislim da to isto znaš iz osobnog iskustva, bio si na puno njegovih presica izjava. Taj čovjek kad krene, onda on izbifla u 8 minuta bez udisanja. To je već postalo, ono, Vladimir Šeks je nekoć bio pojam po tome što priča sporo i da, ono, ako si na televiziji, da izvuci 20 sekundi od tog čovjeka, svaka ti čast, najbolji si novinar. A ovaj, kad krene pričat, znači i ti u ono, 3 minute dobiješ i da smo mi najbolja država ikada, super nam je krenulo, da su oni najbolja vlada ikada, da imamo najviše novca, da imamo Rafale, da imamo... Svi živimo zapravo u Švicarskoj maloj, ali nismo toga svjesni. Mislim da je raspored točno nekako, ušli smo u Schengen, u eurozonu, druga cijev tunela Učka i koridor PC. Tako je, tako. Pelješki most, to je već prošle godine dana od toga, to ćemo zaboraviti. To će sad biti malo prije izbora, će nas podsjetiti, a Turudić Epo, to ćemo zaboraviti. Jučer se u političku kampanju prilično izravno uključila i crkva. Kako komentiraš jučerašnju konferenciju za medije Hrvatske biskupske konferencije? Sva sreća, pogledao sam samo 30 sekundi najbitnijih dijelova, tako da ne znam točno, ali ne čudi me zato što se crkva u izbore kod nas miješa. Bili trebalo? Pa ne znam, ja ne znam jesmo li mi sekularna država po ustavu, ono koliko ja znam, trebalo bi biti. Ali očigledno to nikome ne smeta. Mislim, to traje od prvih izbora, od 90-ih i prve kampanje. Se zna za kog crkva poziva da se glasa, nikad se ne osudi nešto drugo. Imali smo onaj veliki skandal kad je, ako se dobro sjećam, Bozanić kritizirao grijeh struktura u trenutku kad ono, najmoćniji ljudi u državi završavaju u zatvoru, tad se priča o grijehu struktura, ali očigledno su problem više seksualne manjine, transrodne osobe, stranci, sve je to veći problem od toga i mislim i kršitelj Ustava, ako ćemo ga tako nazvati, iako službeno
to je nekakva odluka, preporuka, ne znam što je to točno od Ustavnog suda, to je sve veći problem od toga da smo mi država koja ne živi dobro već 30 godina i u kojem se društvo raspada i ljudi odlaze. Uh-huh. Što očekuješ od ovih izbora? Ima li u ovakvom rasporedu snaga uopće šanse da mi imamo stabilnu vladu nakon 17. travnja? Ko više može nakon ovog svega prognozirati što? Mislim, to može samo gospodin Puhovski vjerojatno prognozirati. Ne znam, će biti točan. Ali ja se više ne usudim. Ja 20 godina radim ovaj posao, ja se više ne usudim ništa reći o nikakvim rezultatima izbora nakon onog petka i Zorana Milana. A mislim, ne samo njega, nego jako puno stvari koje su se događale unazad 20 godina. Ko više se može? Jesmo očekivali Tima Oreškovića? Eto, nismo. Znači, imali smo čovjeka koji ne zna pričati hrvatski da je premijer, tako da sve može i očigledno sve funkcionira i dalje. Dakle, to ćemo vidjeti 18. travnja, barem u kom smjeru će to sve skupa tako ići. Mislim, bit će zabavno. Da, teško da će se baš odmah znati dok ne dođe dogovaranje i koalicije i žetončići i sve ono što smo mogli viđati u hrvatskoj politici. Osim što si novinar, sam si rekao, u grupi si Stillness, glazbenik si. Kako ti se sviđa hrvatski predstavnik Neurosongu Baby Lasagna? Iskreno, sad ne znam šta bih rekao tom čovjeku, reću samo ovako, da mu želim puno sreće i da mislim da bi trebao svoju sreću i karijeru graditi vani, kao i jako veliki broj hrvatskih mladih ljudi, od toga kruha ovdje neće biti. A općenito Eurosong je zapravo oduvijek bio, mislim, iako se priča, ne znam, o Abi, o tome svemu je parada treša kića i šta je zapravo, nema tu ništa loše, to je vrlo zabavno za gledat, ali sad tražiti u tome nešto. Priča to kvaliteti glazbe. Da, to sve, mislim da je Hrvatska svoj vrhunac dosegla prošle godine s Letom 3, to je bila ona najveća diverzija koju smo mi ikad uspjeli napraviti na ovom, na ovim područjima, što se tiče ne samo Eurosonga, nego općenito tih svih izbora, jer smo poslali ljude koji su zapravo progurali jednu jako tešku temu i jednu jako ozbiljnu temu kroz vrhunsku, neću reći trash, više kemp, pošto je namjerno. Uh-huh. Što je razlog tome? Kad gledaš situaciju na hrvatskoj glazbenoj sceni, je li to problem u nedovoljno zahtjevnoj publici ili jednostavno publiku nije briga za glazbu i hoće samo što, ono što si rekao malo prije, što manje teksta, što gluplje tekstove i da je što više zabave? Pa mislim da je to svjetski trend. Nismo bi, ne znam, ljudi pričaju o predivnim vremenima Novog vala, niko ne spominje da ti ljudi nisu baš mogli napuniti sad neke velike prostore solo, nego je u tom trenutku Lepa Brena punila Dom sportova. Slično kao i sada što se događa. Da. Tako, i opet kažem, nema u tome ništa loše. Ali naravno, svaka glazba ima svoju publiku i nije ništa problematično ali što imaju obožavati. Da, općenito po meni je problem u tome što ljudi koji rade nekakav iskorak naprijed se s tim većinom moraju baviti ne samo, znači, nepoznati ljudi koji su u nekakvoj alternativnoj muzici, nego i ljudi koji imaju iza sebe i ploča i koncerata i uspjeha. Oni i dalje većinom životare od te glazbe. Znači, njima je svima ta glazba uvijek između hobija i nekakvog ozbiljnog posla. I to je kruh sa 7 kora. I ja se divim svakome ko živi od glazbe u Hrvatskoj. Makar mi se ta muzika ne sviđala. Da, ali problem je i u činjenici što je Hrvatska kao Hrvatska premalo tržište da bi se zapravo moglo plasirati čitav niz glazbenih smjerova i u principu uspjeva ono što masa zapravo traži. Mislim, ako vi puštate ljudima na radiju 20 godina istu muziku koja je istih 5 ljudi koji su naporni zato što niko ne usudi se ništa napravi drugo, i ako imate na televizijama uvijek 5 istih zvijezda i zvjezdica, onda se nemojte čuditi ako vam djeca koja imaju TikTok, Instagram, Facebook u našoj generaciji, da vam počnu slušati takvu muziku do čega mogu doći, koja je napravljena, iskreno, šta god mi mislili o tim trap, folk, cajkama, to je sve napravljeno na svjetskom nivou. Produkcijski u svakom slučaju, sad, kada se usporede spotovi u Hrvatskoj i u Srbiji, to ne može stati u istu rečenicu. A sad to što mi nemamo kulturnu politiku, da mi potičemo, naše, sad je tek krenulo i to najčešće iz nekakvih strukovnih organizacija koje se ipak trude malo pogurati. Znači, to je problem također države. Ne znam, ja imam prijatelje u Francuskoj koji su glazbenici, koji zapravo sviraju u relativno nepoznatim bendovima, ali oni imaju mirovinsko, imaju staž, imaju financiranje turneja. Znači, to je sve što država radi da bi ih isfurala ne samo sebe, nego radi svojih
vanjsko-političkih interesa. Definitivno. Ante, hvala ti lijepo na gostovanju. Želimo puno sreće i tebi i Toniju Estradi. Želimo još puno ovakvih hitova i da nas politička scena, ako već ne možemo utjecati na to što govore, da nas bar inspiriraju na satiru i na humor. Hvala. Tako i nek se ne ljuta. Hvala ti lijepo. Hvala tebi na pozivu. A svi koji već niste, bacite oko na YouTube uratke Tonija Estrade, stignete poslušati barem jednu pjesmu prije nego se vratimo svijestima i svijetom.